Krenut ćemo do Splita. Ivana Šilović nas već očekuje. Ivana, kako je jutro osvanulo u Splitu? Dobro jutro, poštovani gledatelji i vama, drage kolege. Evo, danas kiša, ali nakon 46 dana nesnosnih vrućina, evo, jutros je Split u kiši, ali kažu da ne znači ništa, ugodne su temperature, što znači da vjerujem da nam se ljeto nastavlja onim istim tempom. Mi smo, već vjerujem i prepoznajete, u splitskoj trajektnoj luci. Došli smo provjeriti kakva je situacija bila ovoga vikenda. Znamo da bio jako udaran. Kolone su bile sve od Kralja Zvonimira pa ovdje u trajektnoj luci, a pričali smo sa jako puno ljudi koji rade u trajektnoj luci, no nismo nikad pričali sa ljudima koji su zaduženi za da ne bude gužve i da ne bude nervoze i da sve štima u trajektnoj luci. To je tvrtka Trajektna luka Split, gospodin Ante Jurić. Dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste poznati pod nazivom Stivaduri. Da, tako? Znači, brinete da svi automobili budu u urednom redu, jel tako? Da budu uredno složeni i da budu u dato vrijeme ukrcani na trajekt. U nekim trenucima zna biti pod 1000 automobila i svi trebaju ući u trajekte. Kako da to izgleda? Treba jako puno živaca? Treba puno živaca i dobre volje i rada. Brinete znači da svi automobili budu u redu, je li tako? Da, posloženi, da idu po svome redoslijedu kako su došli u trajektnu luku, tako da priliku ukrca idu po redoslijedu. I moramo također brinuti da otvorimo koridor iskrcaja trajekta za dolaska sa otoga, naših otoka. Radite 24 sata? Da, 24 sata radimo. Po ovoj žegi, znate već kakve su temperature, to su temperature i do 50 stupnjeva na asfaltu. Je li bilo ove godine nervoze? Pa mogu vam reći da su sve gosti uljudniji i dosta pristojniji, tako da nismo imali neke ekscesa. Dobro. Vi nastavite i dalje raditi, je li tako? Da, dobro. Nastavljamo. Gužva je malo jenjala, koliko i vidite. Jučer i prekjučer je isto bila velika gužva. Bilo je, samo sad veći povratak, veći nego je dolazak prema otocima. Ivana je naša reporterka iz Splita. Jutros, gdje je nju put odveo, gdje su nju njene noge lake dovele ovog trenutka? Loke nage. Ivana. Jutro, putujete za Hannover. Jeste se čekirali? Jesam. Dobro, onda možete samo ovdje na security otići. Okay, izvolite. Hvala. Evo, poštovani gledatelji, dobro jutro još jednom. Kao što smo rekli, u još jednoj smo zračnoj luci Split. Dobro jutro, gospođi Carmen Rodin. Dočekujete putnike odmah na ulazu, kako ne bi bilo ni najmanje zbrke, je li tako? Tako je, točno ovdje već na samom ulazu, dakle pokušavamo im pomoći i intervjuirati ih, znači na način da ih pravilno uputimo na šalter određeni. S obzirom da je sada u velikoj upotrebi da su ove web tehnologije i self, kako vidite ovdje, znači to su self automati, mi već putnike, znači prema tome što nam kažu, upućujemo na pravi šalter. Ovisno o tome da li imaju ukrcajnu propusnicu za zrakoplov ili ne. Kako ne bi lutali, sve se to rješava odmah na ulazu. Od 12 do 14 tisuća putnika dnevno prođe, nevjerojatna brojka. Je. Treba puno osmijeha, dobrih živaca, jel' tako? Treba puno strpljenja, puno dobre volje i puno rada. Dobro. Odlično, kako je bilo ovo? Ja znam ovaj vikend da je protekli bio isto vrlo žestok. Je, bio je jako žestok vikend. Imali smo oko 14,5 tisuća putnika u samom odlasku, a inače i svaki dan. Jutros je mirno. Ponedjeljak je nakon vikenda malo mirniji. Dobro. Hvala vam lijepa. Evo, nastavite vi sa svojim poslom, a mi ćemo do gospodina Novaka, direktora Zračne luke Split. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Evo ga, rekorder Zračna luka, ali tako? Čestitke zapravo na dobrim brojkama. Pa što se tiče vršnih opterećenja, u svakom slučaju najveći broj putnika od svih zračnih luka u Hrvatskoj. Mi smo do sad imamo rast od 11% i imamo najveći broj putnika u jednom mjesecu. U prošlom sedmom mjesecu smo imali 430 tisuća putnika. Osim tih maksimalnih mjesečnih opterećenja vršnih, imamo i najveća dnevna vršna opterećenja, pa recimo
28.000 putnika tijekom subote, dakle u oba smjera. To je stvarno najveći broj, dakle, koji imaju i zračne luke puno većeg godišnjeg prometa od čak do 4-5 miliona putnika. Ovaj osmi mjesec je isto krenuo jako dobro. Za prvi 15 dana imamo rast isto tako 11% i očekujemo i ovaj mjesec preko 400.000 putnika. Nevjerojatna brojka, ako sam ja dobro razumjela i čula, 24.000 putnika dnevno prođe kroz splitsku zračnu luku. Točnije 28, dakle negdje oko 14.000 u odlasku, 14 u dolasku, i to je stvarno u vršnim satima je to negdje oko čak do 3.000 putnika. Evo, čuli smo gospođu Carmen, puno osmijeha, malo nervoze, jel tako? To je recept. Recept je, dakle, dosta angažmana djelatnika, ne samo djelatnika zračne luke, nego i ostalih službi, Ministarstva unutarnjih poslova, carine, Hrvatske kontrole letenja, dakle svih službi, svi skupa zajedno pokušavamo u infrastrukturi takvoj kako je, što je omogućiti putnicima što kvalitetniji prihvat i otpremu i što ugodnije prolaza kroz samu zračnu luku. Putujete i komunicirate sa cijelim svijetom, o tome ne treba niti kazati. Evo, jutros ste već imali neke letove, tako kažete, jutros je malo mirnije. Pa, ali zahuktava se dan. Kod nas mirnije, znači danas imamo oko 50 zrakoplova, do čim u vršnim danima negdje preko 100-120 čak zrakoplova. Dakle, danas ponedjeljak negdje 50-ak zrakoplova. To je za nas, bi rekao, u ovim ljetnim mjesecima mirniji dan. Odlično, hvala vam lijepa, gospodine Novak. Evo, vidim da je zaista dobar posao. Hvala vam lijepa, a mi vas pozdravljamo za danas i vidimo se sutra. Hvala.